Naš sljedeći video bavi se temom društveno korisnog učenja u STEM području. Dakle, pogledat ćemo neke primjere kolegija, neke primjere projekata i mogućnosti implementacije sa stranih sveučilišta. Nešto sa sveučilišta u SAD-u, a nešto sa drugih europskih sveučilišta. Jedan od jako lijepih primjera projekata društveno korisnog učenja u SAD-u su mobilni roboti na sveučilištu Delaware u SAD-u. Na projektu sudjeluju studenti raznih diplomskih i poslijediplomskih studija, kao što su fizikalna terapija, strojarstvo, inženjerstvo, obrazovanje u radnom djetinjstvu i pedijatrijska terapija. U sklopu projekata društveno korisnog učenja izrađuju se mobilni roboti koji su zapravo vozila za bebe s invaliditetom, odnosno motoričkim poteškoćama, koji im omogućavaju slobodno kretanje. Ono što je dokazano na projektima je da čak i 7-mjesečne bebe mogu svladati jednostavne kontrole s džojstikom i s vremenom povećavaju vrijeme provedeno s robotom, u tome uživaju, a povećavaju i udaljenost koju prijeđu. Robot kojeg su nazvali prvi prototip UD1 je dovoljno lagan da ga mame uguraju u prtljažnik automobila i dovoljno robustan da ga bebe koriste u kući, na dvorištu i u parku. Robot je opremljen senzorima koji detektiraju prostor za kretanje bez prepreka za to dijete ili omogućavaju djetetu da udari u prepreku ako je dovoljno sigurna ili ako nije sigurna preuzmu kontrolu od djeteta i voze oko prepreke. Ono što je pokazano i dokazano tim projektima je zapravo da upravo ovi roboti omogućavaju djeci u toj dobi postizanje značajnih i unapređenje motoričkih mogućnosti, što također utječe jako dobro na njihov kognitivni razvoj. Drugi primjer projekta društveno korisnog učenja odnosi se na projekte u Europskoj uniji, koji su puno manje zabilježeni nego projekti u SAD-u. I jedan takav projekt je zapravo razvijen na Gent sveučilištu u Belgiji u sklopu kolegija Co-Creation. Na projektu sudjeluju studenti prediplomskih studija, i to 2 studija, radne terapije i studija industrijskog dizajna. Ono što se radi na kolegiju je izrada prototipa komunikacijskih pomagala za osobe s invaliditetom i djecu i odrasle, a radi se i analiza aktivnosti kako bi se definirale konkretne potrebe klijenata i otkrilo kako oni percipiraju samu aktivnost. Nadalje, primjeri projekata društveno korisnog učenja u Europi su projekti koji se odnose na treću dob. Dakle, ove tema koja je zapravo generacijska solidarnost, gdje je društveno korisna aktivnost takva da studenti poučavaju umirovljenike informacijsko-komunikacijskim vještinama i pomažu im prevladati strah od korištenja računala i digitalni jaz. Što se samog učenja na kolegiju tiče, studenti se uče računalnim vještinama, otkrivaju pojam digitalne podjele, stječu dodatne vještine u komunikaciji i odnosu sa starijima i različite pedagoške, odnosno nastavne strategije. Također, jako puno projekata u Europi je usmjereno na osobe s posebnim potrebama, gdje se u sklopu aktivnosti društveno korisnog učenja studenti nastavničkih smjerova usmjeravaju na rad s mladim osobama s intelektualnim poteškoćama i pomažu im u programima zapošljavanja, recimo u recikliranju otpada. Što se tiče učenja na tim kolegijima, studenti razvijaju radne sposobnosti u administrativnom sektoru, vještine za samostalan život, poznavanje okoliša, građanski aktivizam te brojne društvene i komunikacijske vještine. Konačno, još jedan od primjera projekata je vezan za energetsko siromaštvo, gdje recimo studenti inženjerstva kao aktivnost društveno korisnog učenja provode električne procjene u starim kućanstvima kako bi poboljšali energetsku učinkovitost i spriječili moguće električne rizike. Studenti uče primijeniti znanja i vještine o električnim instalacijama, osnovnu komunikaciju s klijentima te organizaciju i timski rad, a uče se i odgovornosti. Osim ovih primjera projekata društveno korisnog učenja, postoji primjeri brojni kolegija društveno korisnog učenja. Recimo, na diplomskom studiju u STEM području studenti inženjerstva razvijaju prilagodljive uređaje za osobe s invaliditetom. Studentskim timovima se dodjeljuju projekti odgovarajuće tehničke težine i trajanja koji služe potrebama zajednice. Projekti trebaju timove za dizajniranje, analizu i implementaciju razvoja novog, prilagođenog ili modificiranog rješenja, pomoćne tehnologije za jedinstvene potrebe pojedinaca u zajednici. Cilj učenja na ovakvim kolegijima je povećati motivaciju studenata za odabir karijere inženjera, angažman u rješavanju stvarnih problema
i internalizacija utjecaja koji inženjeri mogu imati na poboljšanje života ljudi u lokalnoj zajednici. Još jedan primjer kolegija koji se bavi društveno korisnim učenjem na diplomskom studiju je da studentski timovi viših godina studija izrađuju projekte informacijskih sustava za identificiranog partnera u zajednici. Projekti se kreću od dizajna i razvoja novog informacijskog sustava, analize i razvoja prototipa sustava, analize zahtjeva organizacije, identifikacije proizvodnih opcija za kompatibilni sustav, a studenti su izloženi primijenjenim metodologijama upravljanja projektom, analize zahtjeva, dizajnu sustava, programskim jezicima, bazama podataka i umrežavanju. Cilj ovakvih kolegija na diplomskom studiju je da studenti steknu iskustvo u dizajnu i razvoju kompletnog projektnog sustava za stvarnog klijenta, od planiranja do implementacije u timskom okruženju. Što se tiče mjesta gdje se provodi društveno korisno učenje, provodi se zapravo širom svijeta, ali najčešće u SAD-u, u Australiji i Aziji, gdje su ovakvi programi postali uobičajen trend. U Europskoj uniji pionirske zemlje koje su uvele društveno korisno učenje su Velika Britanija i Španjolska. Osim toga, već 3 godine postoji Europe Engage mreža, 12 partnerskih europskih sveučilišta koja rade na širenju i institucionalizaciji društveno korisnog učenja u Europi.